Lijep pozdrav! Danas govorimo o pravilnoj sklonidbi glavnih brojeva 1, 2, 3 i 4. Ti brojevi su sklonjivi i ako se sjetimo onih 5 promjenjivih vrsta riječi, brojevi su među njima. Dakle, glavni brojevi 1, 2, 3 i 4 te svi brojevi koji u sebi u zadnjem dijelu sadrže te brojeve 21, 32, 42, 104 sklonjivi su. Brojeve često sklanjamo pogrešno, te sam u primjerima ovih rečenica pokazala na koji način ih zaista trebamo sklanjati. U rečenici razgovaram s dvije prijateljice. Pitanje je s kim razgovaram. To znači da bi ova sintagma, skup riječi, dvije prijateljice, trebala biti u instrumentalu. Međutim, ona je ovdje pogrešno upotrijebljena i ta pogrešna uporaba zove se okamenjeni akuzativ. U sljedećoj rečenici razgovaram s kim? S dvijema prijateljicama. Ta uporaba je pravilna. I ovaj broj 2 u ženskom rodu u drugoj rečenici dobro dekliniran. U rečenici to je dogovor između dva dječaka. Odgovaramo na pitanje između koga, čega je to dogovor. Znači da se zahtijeva odgovor u genitivu. Koga, čega? Dva dječaka. Ovo nije genitiv, nego opet okamenjeni akuzativ. Te rečenica pogrešna. Pravilna uporaba ovog broja 2 u muškom rodu je prikazana u sljedećoj rečenici. To je dogovor između koga, čega? Dvaju dječaka. Dakle, brojevi 1, 2, 3 i 4 su deklinabilni ili sklonjivi. To znači da ih možemo mijenjati po padežima. Broj 1 ima različitu sklonidbu za 3 roda. Za muški, za ženski i za srednji. Broj 2 ima jednu sklonidbu za muški i srednji rod i drugu sklonidbu za ženski rod. Dok brojevi 3 i 4 imaju jednaku sklonidbu, to je promjenu kroz padeže, za sva 3 roda. Detaljnije o sklonidbama ovih brojeva u privitku ispod videa. Hvala.